Kako to da je Jakša ipak, pa dobro, to je sad onako možda malo glupo pitanje, moram to reći, ali uskočio je u ovaj vlak kada znaš da je kroz sezonu prodeflirao Božo Maljković, Aco Petrović, Lukša Andrić nije igrao, izgubio se kup, nije se ostvarilo ono što se htjelo u Evropi, barem imidžom. Treba imati petlje, jel da? Pa gledajte, trenerski, odluka bila jednostavna, to trenerski po, nije bilo previše vremena za razmišljanje. Uh -huh. Naravno da nije jednostavna odluka, međutim trenerski posao je takav da nekad nemaš, nemaš previše opcija. Ja sam u klub došao ove sezone na mjesto šefa juniorskog pogona. Uh -huh. Na inzistiranje trenera Majkovića prebačen sam u seniorski sastav i priključen njegovom stožeru znaju svi kako se ta stvar sa gospodinom Majkovićem rasplela, došao je Acu Petrović s kojim sam ja isto tako nastavio suradnju. Imali smo, imali smo jako dobar odnos. Međutim, on je procijenio da nakon poraza od Partizana kad smo definitivno izgubili sve šanse za plasman na, na final four, da više nema smisla da on ostane na toj poziciji i tada je bilo potrebno donijeti brze odluke, znači ljudi koji vode klub prije svega gospodin Weber, pa direktor Novosel, sportski direktor Mamić i ja. Sjeli smo se i praktički smo se dogodili u desetak minuta jer nije bilo stvarno previše vremena za razmišljanje, za odgađanje nekakvih odluka. Ah, to moralo se odba reagirati. Ovaj, tako da sam uskočio u, na tu poziciju i sad, pošto nas čeka, čekaju utakmice svaka tri dana, nema, vremena, nema, nema čovjek vremena o muci razmišljati, o tako? Tako je. Ono, gledaš samo <laughs> i pripremaš se za utakmice i vodiš računa da napraviš posao najbolje što možeš. E, treneru, kakva su očekivanja? Idete li možda na onu titulu za prvaka Hrvatske? Ma idemo svakako. E, rekli smo da ovaj, smo ušli u sezonu sa velikim ambicijama. Velik dio toga smo već u dosadašnjem dijelu sezone prokockali, a CDVita je, momčad cedevita je složena tako da je zaista prepuna kvalitetnih igrača i sad nam je ostao samo taj naslov prvaka Hrvatske da sa tom titulom pokušamo koliko toliko ovaj, unijeti nekakve svjetlije tonove u ovu, u ovu sezonu. Pa će onda kad sezona završi, se će se crta, sve će se dobro izanalizirati i ja se nadam izvući pouke iz svih grešaka koje su se napravile ove sezone. Ali kažem, to je tek pred nama. Mi smo u ovom trenutku fokusirani samo na ono što nas čeka u sljedećih najprije večeras su utakmice s Alkarom, pa onda za dva dana idemo u Šibenik, igramo protiv Đolija i u petak nas već čeka Cibona. Da, um, Cibona je uh, odradila kup jako dobro. Uh, podigla na neki način svoje samopouzdanje. Uh, želji su naravno i dalje uh, pobjeda. Jel? I za sad su na vrhu. Uh, koliko objektivno, uh, mislim, nekako čini se najrealnije da bi uh, o prvaku trebalo odlučiti upravo sibona ili Cedevita? Pa ne bi ja tu pocijenio ni Zadar. Pa ne bi nikoga pocijenio, ne, ni Zadar, to Zadar ovaj, igra uh, dosta dobro, na kraju krajeva imaju u ovom trenutku određenu prednost nad nama jer su nas uh, dobili u Zagrebu da, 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 da. U, u prvom kolu. E, tako da bi ja uz Cibonu i Cedevitu tu uh, u listu favorita stavio i Zadar. Vidjet ćemo kako će ova sljedeća kola, kakav će donijeti rasples mm -hmm. u, u međusobnim uh, ogledima ova tri, ove, ove tri momčadi. Ja vjerujem da Cedevita ima kvalitetnu momčad, vjerujem mm -hmm. u, u svoje igrače i, i očekujem da ćemo ipak na kraju uz respekt, naravno i prema Ciboni i prema Zadru, da ćemo ipak mi biti ti koji ćemo ponijeti naslov. sad kad ja spomenuo cibonu, vaš idemo ga nazvati, vaš Dragulj, zlatni europski prvaci u Litvi, Dario Šarić. Naravno, jeste li vi zadovoljni njegovim ajmo ga nazvati tako razvojem u Ciboni? Ide li onim stopama kojima ste možda vi to zamišljali? Pa mislim da se Dario dobro razvija problem na početku sezone je bio taj što je propustio jedno tri četiri mjeseca dok se nije raspila ta priča odbilba, cibone i Cedevita je naravno bila jedna od opcija gdje je Dario mogao nastaviti karijeru, to ne igranje najviše njemu štetilo, a sad ove uh, utakmice i predstave koje on pruža u dresu uh, cibone, mogu reći da mislim da je ipak to na jednoj jako, jako dobroj uh, razini. Ja sam zadovoljan uh, kako se on igrački razvija, možda su neki očekivali više od Darija u ovom trenutku, ali morate e, znati da je to ipak dečko koji ima tek 18 godina i on je već sada jedan od vodećih igrača Cibone, jedan od ponajboljih igrača u Hrvatskoj u Hrvatskoj ligi, a to što su neki očekivali da će on dominirati kao ne znam neki iskusni igrač koji ima desetak sezona, ovaj, iza sebe to ipak mislim da su bila malo pretjerana, mm -hmm. pretjerana očekivanja. Mislim da za Darija stvarno nema straha ukoliko nastavi radi sa ovom voljom, sa ovakvim Elanom. Da će se on, on razviti u vrlo, vrlo kvalitetnog igrača i da će uh, sljedećih deseta godina nositi ovaj, reprezentaciju Hrvatske.